evo, prije par mjeseci su nam se obratili radnici brodogradilišta Iskra u Šibeniku, koji su vrlo nezadovoljni svojim materijalnim statusom. Vidjeli smo sada recentno, jučer na nekom portalu su objavljeni podaci o jedan razgovor iz ugla uprave brodogradilišta gdje sve ide jako dobro, što nije ni čudno. Normalno je da su stvarno dobri rezultati kada radnici koji obavljaju težak fizički rad primaju vrlo niske plaće, jedva nešto preko minimalne u Republici Hrvatskoj. Bilo je tu pokušaja nekih pregovora, jer ovo je tu jedan sindikat, ali nije bilo nekakvih rezultata. Budući da smo mi kao sindikat, barem u tome da uspijevamo postići sklapanje kolektivnih ugovora u firmama gdje se možda na početku čini da do toga gotovo da ne može doći, vjerujemo da će se to desiti ovdje. Znači, mi jednostavno djelujemo na malo drugačiji način od uobičajenih hrvatskih sindikata. Znači, mi u dogovoru sa radnicima pripremamo upravo platformu za pregovore na način da analiziramo trenutno stanje, gledamo kakvi su uvjeti rada, koja je visina plaće, pripremamo prijedlog novog kolektivnog ugovora, a s druge strane pripremamo i formalne preduvjete da se može krenuti u kolektiv. I nakon toga, isto vremeno već sam rekao, radimo na pripremi prijedlog kolektivnog ugovora, neke očekujemo 10. mjesecu, možda 11. Bit će sve pretpostavke ostvarene i krenut ćemo u pregovore. Nadamo se da, budući da uprava kaže da posluju za sada dobro, da će biti razumijevanja. Moram reći da evo i danas sam primio jedan mail od uprave gdje moram reći da u startu se baš ne slažemo sa stavovima. Znači, gdje se kaže da oni jesu za kolektivne pregovore, sklapanje kolektivnog ugovora, ali pod uvjetom da su sva materijalna prava koja postoje u pravilniku o radu i da se u slučaju otežanih uvjeta može brzo otkazati kolektivni ugovor. Moram reći da jedino u tom slučaju, kada bi to bilo tako, ja uopće ne vidim razloga zašto bi išli u pregovore. Pravilnik već postoji, mi smo ga upravo dobili ovih dana. Upravo time što piše u tom pravilniku, raditi su nezadovoljni. To je razlog da oni žele. Htjeli su ozbiljno sindikalno organiziranje i htjeli su pregovor. Dvije su strane u pregovorima u socijalnom dijalogu. Poslodavac sve što on misli je stavio u svoj pravilnik. A mi ćemo kolektivno staviti ono što radimo. Znači, nama je neprihvatljivo, recimo, da se sada aktualno pravilnikom o radu za nekako radno mjesto uzeti ono što je uobičajeno. Bilo koje mjesto na kojem u brodogradilištu, znači strojari, ličioci i tako dalje, imaju 4 grupe. Ali za sve 4 grupe sada je u pravilniku isti početni koeficijent radnog mjesta. A objašnjenje poslodavca je, kad smo rekli da to nije logično. Znači, ako imate 4 grupe, znači oni bi trebali prvo imati različiti opis posla, a imaju isti. Postoje međunarodne konvencije koje kažu da i za isti rad treba dati istu plaću. Ako je isti opis radnog mjesta, ako ljudi rade isti posao, onda bi morali svi imati isto, onda ne mogu biti grupa 1, 2, 3, 4. A drugo, kažu da oni na osobnoj razini ugovorima o radu dogovaraju sa radnicima plaću. To je njihov argument i onda oni imaju mogućnost nagrađivanja boljih radnika. A ja nemam ništa protiv da oni nagrađuju, ali ako radnik radi bolje, startna plaća mora biti veća. I ona mora biti ugovorena kolektivnim ugovorom. Kolektivni ugovor postoji zato što radnik kad sam pregovara s poslodavcem nema tu snagu da izbori ono što se može zajedno kolektivno. To je u stvari svrha kolektivnog pregovora. I mi želimo tu svrhu prenijeti i na ovaj primjer i za radnike ugovoriti. Znači, ne može biti da radnik sa
30 godina staža u teškom i odgovornom, makar i fizički, ali odgovoran poslu, dobiva recimo plaću nekakvu bruto 800 eura. To je jednostavno nedopustivo. To ne može biti. Znači, sve oni dogovaraju osobno, a onda to osobno naravno nema veličinu koju radnici stvarno zaslužuju. Eto, samo hoću reći da tu se malo razlikujemo, ali eto, to je normalno. Poslodavac naravno sad imamo komfortnu poziciju da je bez kolektivnog ugovora određivalo sve, a mi se nadamo da će biti situacija koja je uobičajena u civiliziranom svijetu, da radnici zastupani po sindikatu imaju razinu prava da govore kolektivnim ugovorom i da imaju mogućnost kontrole ponašanja poslodavca i to ugovaranja bilo kojeg prava na bilo kojeg. Znači, mi volimo kolektivni ugovor, potakli uvijek sada je sve što zakon kaže moraju se savjetovati, mi više volimo suglasnost sindikata ako se nešto mijenja, da budemo faktor, da i radnici mogu suodlučivati, a ne samo savjetovanje, inače to je jedna kategorija koja postoji u zakonu radu, koja nažalost u Hrvatskoj funkcionira na način da poslodavac pita, kaže, u stvari najavi da će nešto promijeniti, vi kažete mi mislimo da to nije dobro, ali onda oni to naprave. I nema nikakvih zakonskih mogućnosti to blokirati. Znači, ako imate suglasnost, onda on ne može tu promjenu napraviti bez suglasnosti sindikata. Na što su oni bili dosta uznemireni, mi smo se obratili upravi sa jednostavnom prvom informacijom da za tako nešto treba suglasnost radničkog vijeća. Naravno, firma još uvijek nema radničkog vijeća. Budući da su dva sindikata, nema ni sporazuma, još nema niti preuzimanja uloge radničkog vijeća od strane sindikata na neki definiran način. Mi smo samo upozorili da ipak tu treba biti oprezan. Možemo mi poduzeti kao sindikat sve radnje da dobijemo taj status. Da bez naše suglasnosti se ne može postavljati nadzor uređaja. Što je svrha inače? Svrha je zakonska zaštite radnika, da se zaštiti privatnost, da se ne ulazi pretjerano. Znači, ako imate čip u karcini, to možda ima malo previše za jedno brodogradilište koje gdje radnici rade za 700-800 eura. Možda da imaju 1500 eura plaću, pa možda još onda bi možda i trpili takve stvari. Ali bome za 800 eura da me ganja, da sam na manjem i ostao 5 minuta duže ili ne znam, možda sam se prošetao, uzeo zraka i zašao, mislim da to neće. Evo, to je naše mišljenje. Uglavnom, mi sad samo najavljujemo, procedura ide, prve kontakte uspostavljamo, kod radnika prepoznajemo, znači krenuli su onako kao i obično ljudi, dosta neodlučno, ali što više vide da mi stvarno ozbiljno se postavljamo kao sindikat i kao što smo najavljivali, surađujemo s njima u kreiranju onoga što ćemo tražiti, a i njih uključiti u cijeli postupak pregovora, vidimo da evo, sve više radnika sve se odlučuje, pa evo tako smo već u kratkom roku, mogu reći, došli u poziciju većinskog sindikata. A kažem, ovisno o upravi, do tog kolektivnog ugovora će doći pregovorima normalnim putem bez nekih trzavica, a ako ne, mi znamo i kako se radnike organizira da se izbore za kolektivnog ugovora. I ako kažem, nikada nam to nije drago, mi više volimo da se slavimo pregovorima, ali ako se ne uvažava pozicija radnika na dovoljan način, nego se na prvo mjesto stavlja interes poslodavca, onda sindikat i radnici nemaju izbora, nego se moraju za svoje uvjete boriti. Pa to uvažite. Ali evo, tu su da mogu posvjedočiti o onome o čemu smo govorili, ako imate kakav.